Danas je u općini Medulin najavljena završna konferencija ekološke akcije Zeleni otisci u plavom okviru. Riječ je o akciji u sklopu koje su održane tri ekoakcije i to u kanaliću u Vinkuranskoj vali, na Kamenjaku i na otoku Ceja. U akcijama su sudjelovali mališani iz dječjeg vrtića Medulin i mještani općine. Na akcijama je prikupljeno malo otpada, što je pohvalno jer pokazuje kako su mještani osviješteni o pravilnom razvrtavanju otpada. Istaknuo je tako načelnik općine Medulin, najavivši kako će se završna ceremonija ove akcije održati u petak u 14 sati u šatoru na Medulinskoj rivi. Tu će biti izložba, fotografija, ekoakcija u oku djeteta, biti će dječje radionice, izložba izrađene tri skulpture od prikupljenog otpada na tri ekoakcije, te predstavljen snimljeni video spot sa tih ekoakcija. Nositelj ovog projekta je općina Medulin, dok su partneri javna ustanova Kamenjak i udruga Mutila. Projekt je odobren temeljem flag natječaja za dodjelu potpore projektima u okviru mjere 221 prikupljanje otpada iz mora, podmorja i priobalja iz lokalne razvojne strategije u ribarstvu 2014. do 2020. Flag Istarska batana. Ukupno prihvatljivi troškovi projekta iznose oko 74.000 kuna. Javna ustanova Kamenjak je na svim ekoakcijama bila zadužena za održavanje edukativnih radionica. Udruga Format je održala na svakoj ekoakciji radionicu fotografiranja sa djecom, tako da će na završnoj manifestaciji biti izloženi radovi koje su, dakle, djeca učinila na tim ekoakcijama u sklopu izložbe ekoakcija u oku djeteta. Udruga Medulin Art je na ekoakcijama bila zadužena za održavanje radionica izrade skulpture. Ovim projektom ispunjeni su svi rezultati i zadovoljni smo brojem posjetitelja javnosti, istaknula je tako Ritoša Benazić i pozvala svih da se pridruže u petak na završnoj manifestaciji u 14 sati, gdje će biti podijeljeni i promo materijali.